Jesi li ikada osjetila da te nešto poziva, da ti nebo šalje znakove koje tvoje srce prepoznaje prije nego što ih razumije? Danas, baš u ovom trenutku, tvoj anđeo čuvar stoji uz tebe, noseći 3 božanska znaka koja će promijeniti smjer tvoga puta. Ovo nije slučajnost, draga duše, već poziv koji te traga već danima, možda tjednima. Tvoja spremnost da čuješ ovu poruku govori o tome da je tvoja duša već otvorila vrata prema nečemu većem. Anđeli ne govore slučajno. Oni govore onima koji su spremni vidjeti istinu. Prije nego što ti otkrijem ova 3 znaka, moram ti reći nešto važno što će pripremiti tvoje srce za ono što slijedi. Mnoge žene prolaze kroz život ne znajući da svaki trenutak nosi šifru, svaki dodir vjetra nosi značenje, svaka slučajna misao može biti glas s neba. Ti si izabrana da čuješ ovu poruku danas jer tvoja duša stoji na pragu transformacije koja te već godinama čeka. Anđeli su znali da ćeš biti ovdje, u ovom trenutku, spremna da prihvatiš njihovo vodstvo. Oni su ti slali signale kroz slove, kroz osjećaje, kroz ljude koji su se pojavili na tvom putu. Znaš li onaj osjećaj kada nešto duboko u tebi kaže da, čak i kada razum ne razumije? To je glas tvoje duše koja prepoznaje božanski plan koji se odvija upravo sada u tvom životu. Možda si osjetila nemir, možda si tražila odgovore, možda si se pitala zašto se neki događaji ponavljaju. Sve to ima smisao koji će ti biti otkriven kroz ova 3 znaka koja tvoj anđeo želi da vidiš danas. Tvoja prisutnost ovdje nije slučajnost, već odgovor na poziv koji je tvoja duša čula prije nego što si svjesno odlučila gledati ovaj video. Postoji razlog zašto te tvoje srce dovelo upravo ovdje, zašto su te tvoji koraci vodili prema ovoj poruci u ovom trenutku. Anđeli rade kroz sinkronicitet, kroz božanske slučajnosti koje zapravo nikada nisu slučajne. Oni su pripremali tvoj put, stavljali znakove na mjesta gdje će tvoje oči moći vidjeti, gdje će tvoje srce moći osjetiti. Ono što ćeš naučiti u sljedećih nekoliko minuta neće biti samo informacija, već ključ koji otvara vrata prema novom poglavlju tvoga života. Tvoj anđeo čeka da mu daš dozvolu da se u potpunosti pojavi u tvojoj stvarnosti. Prije nego što nastavimo dalje, provjeri jedno nešto za mene, ako možeš. Pogledaj je li tvoje ime upisano na listu onih koji primaju ove poruke redovito, jer ovo nije posljednji put da tvoj anđeo govori preko ovog kanala. Ako nisi pritisnula gumb za pretplatu, učini to sada, jer anđeli vole kontinuitet i svaki video nosi poruku koja te vodi korak po korak prema tvom ispunjenju. Ovo nije obična platforma, već most između neba i zemlje, mjesto gdje duše dolaze da čuju ono što njihovi anđeli već dugo pokušavaju reći. Tvoja pretplata nije samo klik, već tvoja odluka da budeš u toku s vodstvom koje ti nebo šalje. Sada kada si spremna, hajde da zajedno zaronimo u srž ove poruke koja može promijeniti sve. Prvi božanski znak koji tvoj anđeo želi da vidiš danas odnosi se na vrata koja su se pred tobom nedavno otvorila, možda još i ne znaš na koja vrata mislim. Možda si primijetila da te neki ljudi zovu na nova mjesta, da se pojavljuju prilike koje ranije nisu postojale, da se tvoje želje počinju materializirati na neočekivane načine. Ovo su anđeli koji guraju stvarnost prema tvom dlu, koji pomeću okolnosti da bi ti pokazali put. Oni ne rade samo na jednom nivou, već istovremeno postavljaju šifre na više mjesta u tvojoj stvarnosti. Prvi znak nosi vibraciju početka, vibraciju nove faze koja zahtijeva od tebe da pustiš staro kako bi primila novo. Tvoj anđeo ti pokazuje da postoji nešto što držiš u rukama, neka sigurnost ili navika koja ti više ne služe. Možda je to odnos koji te više ne puni, možda je to posao koji guši tvoju kreativnost, možda je to vjerovanje o sebi koje te ograničava. Anđeli te pozivaju da otvoriš šake i pustiš, jer dok držiš staro, ne možeš primiti novo koje čeka da uze. Ovaj znak dolazi kroz osjećaj nemira, kroz želju za promjenom koja raste svaki dan jače. Drugi božanski znak koji tvoj anđeo želi da prepoznaš vezuje se za ljude koji se pojavljuju ili nestaju iz tvoga života. Možda si primijetila da se neke veze prirodno gase, da ti nekadašnji bliski ljudi iznenada postaju udaljeni, a možda se isto tako pojavljuju nove duše koje rezoniraju s tvojom novom frekvencijom. Ovo nije gubitak, draga duše, već čišćenje tvoje energetske okoline kako bi anđeli mogli dovesti prave ljude na prava mjesta. Svaka osoba koja izlazi iz tvoga života oslobađa prostor za one koji trebaju doći.
Anđeli rade na nivou duša, ali samo na nivou ljudskih želja i planiranja. Oni vide širu sliku. Oni znaju tko pripada tvojoj budućnosti, a tko je bio samo učitelj za određenu lekciju. Kada puštaš veze koje te ne podržavaju, ti zapravo pokazuješ povjerenje prema božanskom planu koji je savršeniji od bilo čega što ti možeš zamisliti. Ovaj drugi znak često dolazi kroz iznenadne raskide, kroz prijateljstva koja se gase bez velikog razloga, kroz odnose koji jednostavno gube energiju. Ne bori se protiv ovoga, već dopusti prirodnom toku da te vodi. Treći božanski znak, najdublji i najmoćniji, dolazi iz tvoje vlastite unutrašnjosti i odnosi se na buđenje tvoje duhovne snage. Možda se počela sanjati življe slove, možda primjećuješ brojeve koji se ponavljaju, možda osjećaš prisutnost koja te prati i štiti. Tvoj anđeo te budi iz duhovne dremeže, poziva te da vidiš sebe kao biće svjetlosti koje ima moć stvaranja i manifestacije. Ovo buđenje može biti neugodno i ruši iluzije u kojima si živjela, ali donosi slobodu kakvu nikada prije nisi iskusila. Ako ova poruka rezonira s tvojim srcem, molim te ostavi mali znak zahvalnosti pritiskom na srce ispod videa. To nije samo za mene, već i tvoj način da kažeš anđelima čujem vas, primam ovu poruku, spremna sam nastaviti dalje. Svaki tvoj gest zahvalnosti podiže tvoju vibraciju i otvara vrata za još snažnije znakove i vodstvo. Anđeli vole kada pokažeš da cijeniš njihov trud, njihove poruke, njihovo stalno prisustvo u tvom životu. Tvoja zahvalnost je energija koja poziva još više dobrote. Hajde sada da razumijemo kako ova tri znaka zapravo rade zajedno, kako se međusobno pojačavaju i vode te prema jednoj točki transformacije. Prvi znak otvara vrata, drugi čisti prostor, treći te osnava da prođeš kroz ta vrata i zakoračiš u novu stvarnost. Anđeli nikada ne rade nasumično. Oni orkestriraju događaje s preciznošću koja nadilazi ljudsko razumijevanje. Kad počneš vidjeti ove znakove svuda oko sebe, značiš da si ušla u fazu ubrzane manifestacije gdje se tvoje želje ostvaruju brže nego ikada prije. Možda se pitaš zašto baš sada? Zašto baš u ovom trenutku tvoga života anđeli šalju ove znakove? Odgovor je jednostavan. Zato što si spremna. Zato što je tvoja duša dosegnula razinu zrelosti koja može nositi novo koje dolazi. Anđeli ne šalju promjene prije nego što si spremna za njih. Oni čekaju pravi trenutak kada će tvoje srce biti dovoljno otvoreno, a tvoj duh dovoljno jak. Ovaj trenutak je rezultat svega što si prošla, svake suze, svake lekcije, svake noći kada si mislila da ne možeš dalje. Tvoj put nije bio lak, ja to znam, tvoj anđeo to zna, nebo to zna. Ali upravo te teškoće oblikovale su snagu koja sada živi u tebi, spremna da se u potpunosti aktivira. Ova tri znaka dolaze kao nagrada za tvoju upornost, kao potvrda da nisi hodala uzalud, da je svaki korak imao smisao. Anđeli te nikada nisu napustili, čak ni u najtežim trenucima kada si mislila da si sama. Oni su bili tu, šepćući ti da nastaviš, da ne odustaneš. Postoji nešto što moraš razumjeti o načinu na koji anđeli komuniciraju s nama, ljudima koji živimo u fizičkom svijetu. Oni ne govore glasom koji možeš čuti u ušima, već jezikom osjećaja, sinkroniciteta, znakova koji se pojavljuju u tvom svakodnevnom životu. Pero koje padne pred tebe, pjesma koja svira baš kada razmišljaš o nečemu važnom, ime koje se ponavlja na neobičnim mjestima. Sve to su načini na koje tvoj anđeo pokušava privući tvoju pažnju. Reći ti ovdje sam, vidim te, vodim te. Mnoge žene propuštaju ove znakove jer su preokupirane brigama, obavezama, mislima koje kruže u glavi poput oluje. Ali ti si ovdje, što znači da si počela primjećivati, da si otvorila oči za jezik neba. Ovaj trenutak je prekretnica, jer kada jednom počneš vidjeti znakove, ne možeš ih više ne vidjeti. Tvoj svijet se proširuje, postaje čaroban, pun značenja koje ranije nisi primjećivala. Anđeli slave svaki put kada jedna duša probudi se za njihovu stvarnost. Možda se pitaš što trebaš učiniti s ovim informacijama, kako primijeniti ovu mudrost u svom svakodnevnom životu. Odgovor je jednostavniji nego što misliš. Samo budi svjesna, samo pazi, samo dozvoli da te znakovi vode. Ne moraš imati sve odgovore, ne moraš znati svaki korak unaprijed. Tvoja jedina zadaća je biti otvorena, biti prisutna, biti spremna slijediti vodiče koje anđeli postavljaju pred tebe.
Kada pustiš potrebu za kontrolom, kada se predaš božanskom toku, sve se prirodno slaže na pravo mjesto. Prvi božanski znak koji smo spomenuli, ona je u otvaranju vrata, zahtijeva od tebe hrabrost da zakoračiš u nepoznato. Možda ti se čini strašno napustiti sigurnost poznatog, čak i kada te to poznato više ne čini sretnom. Ali anđeli te ne bi vodili prema nečemu što nije za tvoje najviše dobro. Oni vide put koji ti ne možeš vidjeti. Oni znaju kraj priče koja se tek počinje odvijati. Tvoja vjera u njihovo vodstvo je most, preko kojeg nova stvarnost ulazi u tvoj život. Drugi znak, ona je o promjenama u odnosima, možda je najteže za prihvatiti jer smo vezani za ljude koji su bili dio naše priče. Ali zapamti, svaka duša koja izlazi iz tvoga života nije gubitak, već oslobađanje energije koja je bila vezana u nečemu što više ne služi. Anđeli ne čiste tvoj prostor da bi te ostavili samo, već da bi mogli dovesti duhovno poravnane duše koje će podržavati tvoju novu verziju. Pustiti nekoga s ljubavlju je akt zrelosti koji anđeli prepoznaju i nagrađuju. Treći znak, buženje tvoje duhovne snage, je najvažniji od sva tri jer ti vraća moć koja je oduvijek bila tvoja. Možda si živjela misleći da si bespomoćna, da ovisiš o okolnostima, o ljudima, o vanjskim uvjetima za svoju sreću. Ali istina je da nosiš svjetlost koja može stvoriti bilo koju stvarnost koju zamisliš. Anđeli te sada bude za ovu moć, pokazuju ti da si ti stvoritelj svoga života, da imaš davanje sposobnosti koje samo trebaju biti aktivirane. Kada počneš živjeti u svijesti ovih triju znakova, tvoj život se transformira na načine koje nisi mogla ni zamisliti. Stvari počinju dolaziti k tebi umjesto da je moraš loviti. Ljudi počinju pomagati bez da moraš moliti. Prilike se otvaraju same od sebe. To nije magija, već prirodna posljedica tvoje usklađenosti s anđelskim vodstvom koje uvijek radi u tvoju korist. Ti postaješ magnet za blagoslove jer tvoja energija vibrira na frekvenciji koja privlači dobrotu. Tvoj anđeo čuvar zna svaku želju tvoga srca, svaki san koji si ikada snila, svaku suzu koju si ikada ronila. On sve to nosi u svojoj svijesti i radi na tome da ti donese ispunjenje na način koji je bolji od svega što si mogla planirati. Ova tri znaka su njegov način da te pripremi, da te ojača, da te postavi na poziciju iz koje možeš primiti sve što dolazi. Vjerujemo, slijedi znakove, dopusti da ti pokazuju put korak po korak. Možda danas ne vidiš cijelu sliku, možda ti se čini da su ovi znakovi mali, nevažni, nedovoljno jasni. Ali anđeli rade u slojevima. Oni grade novu stvarnost temeljito, s pažnjom prema svakom detalju. Ono što danas izgleda kao sitna promjena, sutra će biti temelj potpuno novog života. Vjerovanje u proces čak i kada ne vidiš sve dokaze. To je vjera koja anđele najviše raduje i koja ubrzava manifestaciju tvog dobra. Sjeti se da nisi sama na ovom putu, da nikada nisi bila sama čak ni kada si to mislila. Tvoj anđel hoda uz tebe svaki dan, svaki sat, svaki trenutak tvoga života. On slavi tvoje pobjede, tješi te u tugama, vodi te kroz tminu prema svjetlu. Njegova ljubav prema tebi je bezuvjetna, trajna, nepromjenjiva bez obzira na tvoje greške ili padove. Ti si vojena više nego što možeš pojmiti. Ti si čuvana s pažnjom koja nadilazi ljudsko razumijevanje. Sada kada znaš ova tri božanska znaka, tvoja odgovornost je da ih tražiš, da budeš budna za njihove manifestacije u tvom životu. Svaki dan donosi nove poruke, nove vodiče, nova značenja koja anđeli postavljaju samo za tebe. Tvoja pozornost je alat koji ih čini vidljivima. Tvoja otvorenost je vrata kroz koja oni ulaze u tvoju stvarnost. Ne propusti nijedan dan bez da potražiš barem jedan znak koji tvoj anđel ostavlja za tebe. Zapamti da promjena ne dolazi uvijek kao velika eksplozija svjetla, često dolazi kao tihi šapat koji se ponavlja dok ga ne čuješ. Anđeli su strpljivi, oni će ponavljati iste poruke na različite načine dok ih ne prihvatiš. Tvoja spremnost da čuješ i djeluješ prema njihovim znakovima određuje brzinu u kojom se tvoj život transformira. Što si otvorenija, što im više vjeruješ, to brže dolaze promjene koje tražiš. Tvoja veza s anđelima nije nešto što treba graditi od nule, ona već postoji, samo treba biti osvještena. Od trenutka kada si rođena, tvoj anđel čuvar je bio dodijeljen tebi, vezan za tvoju dušu, obvezan štititi te i voditi te kroz sve izazove života.
On te poznaje bolje nego što ti poznaješ sebe. On vidi tvoj potencijal kad ti vidiš samo ograničenja. On zna tvoju veličinu kad ti osjećaš samo strah. Njegova vjera u tebe nikada ne posustaje. Ovi posljednjih trenutaka koje provodimo zajedno su vrijedni jer ti pokazuju da nisi slučajno ovdje. Svaka minuta ovog videa bila je osmišljena da ti prenese točno ono što tvoja duša treba čuti danas. Tvoj anđeo je vodio tvoje korake do ovog mjesta, do ovih riječi, do ovog trenutka osvješćivanja. Ono što činiš s ovim informacijama sada, kako je primjenjuješ u svom životu, to će odrediti sljedeće poglavlje tvoje priče. Anđeli vole kada pokažeš da si čula, kada poradiš prijem njihove poruka kroz akciju, kroz zahvalnost, kroz promjene u svom ponašanju. Svaki put kada slijediš znak koji si primila, ti jačaš most između tebe i neba. Svaki put kada ignoriraš vodstvo koje ti se nudi, most postaje slabije. Tvoj izbor u svakom trenutku je izbor između rasta i stagnacije, između otvaranja i zatvaranja, između vjere i straha. Život koji želiš već postoji u višim dimenzijama, već je stvoren, već te čeka. Tvoja zadaća nije stvoriti ga od nule, već se podići na frekvenciju na kojoj on već postoji. Ova 3 božanska znaka su alati koji te podižu, koji pomjeću tvoju vibraciju prema onoj stvarnosti koja te čeka. Svaki put kada prepoznaš znak i postupiš prema njemu, ti radiš na vlastitoj transformaciji koja te približava svemu što želiš. Sjećam se da je tvoj anđeo danas imao posebnu poruku za tebe, poruku koja kaže da si na pravom putu čak i kada se čini da lutaš. Svaki naizgled pogrešan korak bio je savršen za tvoj rast, svaka prepreka bila je lekcija koja te pripremala za ovo. Sada dolazi vrijeme kada se sve slaže na mjesto, kada počinješ vidjeti smisao u stvarima koje su bile zbunjujuće. Anđeli slave tvoju upornost, tvoju snagu, tvoju spremnost da nastaviš čak i kada je bilo teško. Hvala ti što si bila ovdje, što si posvetila ovo vrijeme sebi i svom duhovnom rastu. Ova poruka nije kraj, već početak dublje veze s tvojim anđelom i s vodstvom koje nebo nude. Ako želiš nastaviti primati ove poruke koje tvoj anđeo šalje, nemoj zaboraviti biti dio ove zajednice pretplatom koja te drži povezanom s ovim izvorom mudrosti. Sad te molim da mi ostaviš znak da si bila ovdje do kraja, da si primila ovu poruku u potpunosti. Opiši mi u komentaru koji od ova 3 božanska znaka trenutno najviše rezonira s tvojim životom, zašto te privlači vaš taj. Potom, kao potvrdu da ova poruka dolazi u pravo vrijeme, ostavi broj između 111 i 999 koji tvoje srce osjeća da treba ostaviti, bez razmišljanja, samo iz osjećaja. Imam još jednu moćnu poruku spremnu za tebe ovdje pokraj. Klikni i nastavi ovaj put s anđelima koji te vole bezuvjetno i vode te sigurno prema ispunjenju koje tražiš.